Postoje situacije u kojima naša pomoć ljudima ne samo da ne koristi, nego i spriječava Božje djelovanje u nečijem životu. Ponekad iz dobre namjere možemo postati prepreka Božjem planu. Ovo je 7 vrsta ljudi kojima trebamo pristupiti s velikom mudrošću i razlučivanjem, te im ponekad uskratiti pomoć. Prvo, nepokajani. To su oni koji odbijaju promijeniti život i nastaviti putem Božjih zapovjedi. Pomažući im bez uvjeta, samo učvršćujemo njihov grijeh. Kao što se pas vraća na svoje bljuvotine, tako ponavlja luđak svoju ludost. Bog nas poziva da prepoznamo obrasce, a ne samo osobnosti. Drugo, manipulativni. Neki ne žele istinsku pomoć, nego kontrolu. Koriste osjećaj krivnje i duhovne pritiske kako bi nas vezali u svoje potrebe. Isus nikada nije dopustio da ga drugi ljudi kontroliraju, njegova je misija bila vođena Očevom voljom, a ne ljudskim očekivanjima. Treće, razdjelitelji. To su sijači razdora, često prikriveni osmijehom, ali puni ogovaranja i sukoba. Upozori ga jednom, zatim drugi put, a poslije se kloni takvoga. Pomaganje takvim osobama znači sudjelovanje u njihovu neredu. Četvrto, iscrpljivači. Ljudi koji stalno primaju, a nikada ne rastu, iscrpljuju nas duhovno i emocionalno. Čak se i Isus povlačio na samotna mjesta kako bi molio i obnovio snagu. Prazna duhovna baterija ne može razlučivati Božji glas. Peto, oni koji nas stavljaju na Božje mjesto. Kada netko više računa na nas nego na Boga, ulazimo u opasno područje. Apostoli su odbili prihvatiti božansku čast jer su znali da samo Bog može biti izvor života i spasenja. Naša uloga je usmjeriti ljude prema Kristu, a ne prema sebi. Šesto, namjerno neposlušni. Oni koji znaju što Bog kaže, a ipak svjesno hodaju suprotno njegovoj volji, trebaju posljedice, a ne stalno spašavanje. Ne družite se s njima da se posrame. Ljubav ponekad znači pustiti da bol otvori oči. Sedmo, blokatori poslanja. Nisu uvijek zli, ali nas odvlače od Božjeg plana. Abraham je trebao otići sam, ali je poveo Lota, što je odgodilo Božje potpuno otkrivenje. Vjernost ljudima nikada ne smije biti iznad poslušnosti Bogu. Pomoć je dobra kada ju vodi Duh Sveti, ali kad pomažemo izvan Božje volje, riskiramo da postanemo prepreka njegovom djelovanju. Ponekad prava ljubav znači odmaknuti se i moliti za njih kako bi Bog mogao djelovati na njihova srca.